Dobro večer, dragi gledatelji. Dobrodošli u emisiju Bijela kronika. Moje ime je Ivo Krištić, ja sam urednik i voditelj ove emisije. Naš večerašnji gost je posebna osoba, Marijan Jakubin, profesor, dugogodišnji umjetnik. Pa evo, dobro večer vam želim, dobrodošli u našu emisiju koja se bavi upravo ljudima koji su pozitivno ostavili trag u našem društvu. Hvala lijepa na pozivu. Pokušat ću biti otvoren i pridonijeti i vašoj emisiji i dirnuti srca vaših gledatelja i slušatelja. Evo, iza vas je pol stoljeća rada, ajmo reći tako. Već prošlo. Već prošlo na brzinu. Pola stoljeća od prve samostalne izložbe, a 76 godina na leđima. Dobro se držite za svoje godine. Da. Znači, pola stoljeća računam od prve samostalne izložbe, od 1971. do 2021. sam obilježio, 21. sad je već evo, godinu dana prošlo od obilježavanja moje 50. obljetnice likovnog stvaralaštva. Naime, ja sam izlagao i prije 71. na skupnim izložbama, ali sam se nekako odlučio da ipak... Da, imate radove i 69. sam imao prilike. 68., 67., 68., 69. do odlaska u vojsku, onda odlazak u vojsku koji je prekinuo rat, ali ne do kraja, jer sam u vojsci radio. To bi bilo vrlo interesantno. Na Manjači sam ostavio tri freske. I u Banja Luci, bio sam u Banja Luci za vrijeme potresa, 69. odmah nakon diplomiranja. Malo se prekinulo ovo moje osobno stvaralaštvo, tad sam radio po narudžbi vojske. Saznali su da sam umjetnik, angažirali su me odmah za zidne novine, zna se kako to u vojsci ide. Ali onda kad su otkrili da ja malo i više toga znam, onda su me angažirali da izradim tri freske. Dvije na Manjači, na komandnom tornju tenkovskog strelišta i jednu veliku fresku 7 metara puta 2 metra u glavnoj komandi u srcu Banja Luke. Napad tenkova u Zoru. Tako sam ih nazvao. I od onda kad sam se vratio, nastavio sam rad i prvu izložbu mi je organizirala moja srednja škola, škola primijenjene umjetnosti i tad se tako zvala, u svojim prostorima i tamo sam imao prvu svoju izložbu. Kad spominjemo školu, vi imate i udžbenik ste izdali, dugogodišnji ste profesor. Pa nisam izdao jedan udžbenik, izdao sam 4 udžbenika za studente. Da studenti vide. Da, priručnik, ovo je samo jedan. Jedan sveučilišni udžbenik i 3 priručnika. Ovo je priručnik, prvi izdan 1990. drugo izdanje, 1989. je prvo izdanje išlo, ovo je sad već drugo izdanje. Poslije toga sam napravio sveučilišni udžbenik iz područja likovne kulture, zatim iz područja povijesti umjetnosti, vodič kroz povijest umjetnosti, takozvana lenta vremena unutar umjetnosti, i niš članaka za studente, profesore, stručnog usavršavanja i tako dalje. Vi ste, imao sam priliku pročitati, iz klase Veže, student da, poznatog. Da. Najprije sam, nakon primijenjene umjetnosti, završio sam grafiku i onda sam upisao Pedagošku akademiju kod profesora Veže, profesora Glihe i profesora Poljana. Poznata imena naša, diplomirao sam kod profesora Glihe i profesora Veže na Pedagoškoj akademiji i oni su pratili moj rad, Gliha i Veža, i još dok sam bio student sam ih pozvao k sebi doma u podstanarsku sobicu gdje sam imao 100 crteža da vide je li to nešto vrijedi ili ne. I oni su mi dali prve savjete i rekli da bi mogli organizirati mi izložbu i da bi to bila vrlo dobra izložba. I tako je krenulo.
I tako 50 godina već. I tako 50 godina. Veža me je pratio cijelo vrijeme za svoga života. Stalno smo komunicirali međusobno. On je promovirao ovaj moj prvu moju monografiju koju je 1994. godine izdao Muzej grada Đurđevca uz monografsku izložbu za 25. obljetnicu umjetničkog rada. I sa Veža ju je promovirao i imam sačuvan njegov rukopis na jedno 4-5 kartica o mojem radu, što neću nikad zaboraviti na koji način je on pristupio k mojoj likovnosti, mojoj osobnosti i tako dalje. Iza vas je preko 100 izložbi, ako možemo tako... Skupnih reći. Imam negdje oko 40 samostalnih izložbi i sad već i preko 100 skupnih izložbi u Hrvatskoj i izvan Hrvatske. Pa sudjelovao sam skoro na svim najvećim i najznačajnijim manifestacijama koje su se održavale u Zagrebu i u drugim mjestima, od raznih bijenala, trijenala, Zagrebački salon, na kojem sam dobio čak i prvu nagradu za deveti Zagrebački salon, za plakat devetog Zagrebačkog salona na natječaju gdje se anonimno prijavilo, ne znam, preko 60 autora i tu sam odnio prvu nagradu. Evo, baš kad ste spomenuli plakate, prije se gledalo estetski da taj plakat ima nekakvog smisla, danas je to sve, ode se na kompjuter, odete onaj program Canva, isprintate pozivnice, sve. Koliko je umjetnost još živi u ljudima? Sad ste dotakli jednu temu... Mi se bilo premalo za reći sve. Jednu temu gdje se ja mnogim stvarima protivim, suprotstavljam i na području samog likovnog stvaralaštva, da ne kažem na području dizajna. Naime, ako netko završi informatiku i bavi se dizajnom, to ne mora značiti da je likovnjak, da je likovno pismen. To mi svjedoče mnoga moja izdanja gdje sam morao uz informatičara, ako sam htio da to dobro bude, sjediti neprestano i neprestano davati u likovnom smislu, on je tehničar, jer ja nisam toliko pismen informatički, iako znam one najosnovnije stvari, ne bi mogao niti nastavu, niti ocjenjivati, jer sve se novije vrijeme baziralo na internetu i upisivanje ocjena i predavanja i svašta je tu bilo. To sam svladao, ali Photoshop nisam nikad i ne trudim se da ga svladam, to prepuštam drugima. Ali ovo što ste rekli, da, to je problem da svaki misli ko barata informatikom, ko je informatičar, da je automatski likovnjak. To nije istina. Ali imam osjećaj, evo sad u nekim zadnjim plakatima, reklamama, da se polako ponovo vraća crtež unutra, da se ponovo vraća umjetnost u plakate, u naljepnice na artikle, da polako ponovo dobijemo ono retro što je nestalo. Da, to je stvar naručitelja. Mi smo likovnjaci uvijek bili otvoreni upravo ovome što ste rekli. Ali je stvar naručitelja, šta će on naručiti, da li će od likovnjaka, akademskog slikara, grafičara naručiti. I ovi trendovi za koje vi kažete, da, to su pozitivni trendovi, jer ipak nikakav kompjutor ne može nadomjestiti vibraciju ruke, misaonost, osobnosti čovjeka i tako dalje. Stroj je stroj, a ljudska duša je drugo. Vratimo se vašem radu kao profesora. Dugi niz godina ste bili, predavali ste, doktorirali ste u Sarajevu, ako se dobro sjeća. Ne, ja sam predavao na doktorskom studiju u Sarajevu godinu dana. Nisam tamo doktor, ja nisam doktor ni znanosti, ni doktor umjetnosti. Naime, to je
Tako, upoznali su me profesori iz Sarajeva i angažirali su me ne kao likovnog pedagoga, ne kao likovnog umjetnika, nego kao likovnog pedagoga. Poznali su moje knjige, čuli za moja predavanja, neki su me slušali od tih profesora iz Sarajeva i onda su me angažirali godinu dana na doktorski studij, jer kasnije mislim da se više nije niti otvarao, da je to bila samo jedna generacija, ali nisam 100% siguran. No, sad ste odmah išli na Sarajevo, ali evo, od 71. kad me profesor Veža i profesor Fučijaš tada pozvali u Zagreb iz Podravine, nakon moje vojske otišao sam kući i čekao namještenje da se negdje pojavi neko radno mjesto. To radno mjesto, makar sam se natjecao, u mojem rodnom mjestu u Podravini nisam mogao dobiti, jer sam bio previše angažiran na vjerskom katoličkom području. Bio sam prisluškivan, bio sam sniman tajno pod prozorima, moji su se govori snimali, nisam odgovarao tom duhu, to je bilo vrijeme 70. nakon vojske i početak 71. Hrvatsko proljeće. To su krizno vrijeme bilo, a imali ste, rekli ste sami, tata je nažalost bio i prošao križni put. Pa vjerojatno su oni sve te podatke znali, a deda se uvijek bojal, nemoj previše otvoreno govoriti, budeš stradal, nemoj. Znam ja njih, znam ja ko su oni. Ali ja se nisam nikad bojao, niti slušao tatu, niti slušao dedu, ja sam slušao Krista. I ja sam kao mladi nastavnik, dok sam čekao posao, djelovao u mojoj Podravini, u Novom Virju. Okupio sam mlade ljude, držao predavanja iz područja teologije, iz područja vjeronauka, jer u školi nije bilo, nije se smjelo. Uz podršku crkve i crkvenih struktura. Naime, za vrijeme studija sam bio u Franjevačkoj mladeži, to sad se nije znala, Franjevačka zajednica na Kaptolu, i Franjevci s Kaptola su me prvoga angažirali, bio sam među prvima, laik kateheta koji je pripremao, jer nisu oni mogli sve, u to vrijeme to je bilo vrijeme buđenja nakon koncila i u toku Hrvatskog proljeća. S jedne strane je koncil kojega je papa Ivan 23. pokrenuo, koji je zapravo utjecao na nas mlade ljude, gdje su nastajala mnoga obraćenja, među njima sam se i ja tada obratio u to vrijeme, od tradicionalne vjere prema osviještenoj ili vjeri otvorenog srca, pa kako bude da bude. Tako sam i tamo i dedimom i tati rekao, ne morate se vi bojati, ako imaš vjere koliko je zrno gorušice, brda će te premještati. A osim toga, uvijek sam se sjetio iz Evanđelja, niz miski otrov vam neće nauditi ukoliko ćete s vjerom nastupati. I to mi je bilo stalno na pameti, tako da sam ja djelovao. A njima to nije odgovaralo tamo mojim strukturama u Podravini. To su vam vrlo interesantne stvari. Ja sam čekao da me dođu jednog dana i da me malo na odgovornost pozovu. Međutim, niko nije dolazio, a znam da su me snimali jer sam ih uhvatio jedan puta da trojica njih snimaju ispred prozora gdje sam okupio mlade ljude i gdje smo čitali Bibliju i tumačili Bibliju. Tu su me uhvatili. A kak se nisu javili, ja sam se dobro pripremao na njihovom području, na području marksizma. Čitao marksističku literaturu, sve što se tiče u odnosu na vjeru itd. Nisu me zvali, onda sam se ja najavio k njima u komitet tamo općinski da ja s njima malo porazgovaram. I primili su me, a to još nije bilo, to je bilo prije vojske, prije odlaska u Banja Luku, dakle odmah nakon što sam diplomirao.
I onda sam otišao tamo malo s njima na razgovor, što oni hoće sa mnom, zašto me prisluškuju, što to nije dobro i tako dalje. Ne, nije istina, ko vam je to rekao i tako dalje. Na kraju smo popili malo viskija, pozdravili se jer su oni tvrdili da nije ništa. Međutim, kasnije se saznalo, kad je Turković, poznati slikar, odlazio u slobodnu profesiju, a bio je nastavnik u Viriju, i ostalo radno mjesto. Raspisan natječaj, ja sam se prijavio na to radno mjesto nakon vojske. I čekao da me prime u stalni radni odnos u mojoj školi koju sam završio u Viriju. I nikako da me prime, jednog dana idem ja, kažem ja sebi, idem ja u posjet mojoj pedagoškoj akademiji, mojim profesorima, jer mi je profesor jedan s kojim sam inače vodio dijalog marksista, profesor marksista, vodio dijalog i uvijek se s njim suprotstavljao, uvijek smo žestoko debatirali. Rekao mi je: Marijane, kad završite s vojskom, javite mi se. I onda sam ja odlučio da mu se javim. I došao ja na pedagošku akademiju, na hodnik, da ga potražim. I evo ide on. Veli: Marijane, kak ste već dobili telegram? Ja velim: kak telegram? Veli: pa poslao sam telegram da dođete hitno u Zagreb. Rekao: ja nemam pojma. Rekao: ja sam evo danas sjeo na vlak i na temelju vaših riječi koje ste mi rekli prije, nakon diplomiranja, došao da vas vidim i da vas posjetim. Pa rekao: o čemu se radi? Veli: od ponedjeljka ste moj suradnik, asistent, dođite na radno, na novo radno mjesto. Rekao: a natječaj? To ćemo kasnije. I onda sam se vratio doma, rekao: je to istina? Veli: istina, dođite u ponedjeljak raditi. Onda sam se vratio u Virje, otišao u školu podignuti moju dokumentaciju koju sam predao. A ravnatelj škole mi je rekao: a hvala Bogu, sad bi je kamen pao s leđa da ste povukli svoju molbu. Pa rekao: o čemu se radi? I onda mi je pokazao pismo iz komiteta tamo, da se Jakubina ne smije nigdje na ovom njihovom području primiti jer će kvariti mladež. Omladinu tada je bilo, omladinu. I onda sam samo veli: a ja znam ko ste, da ste nam bili najbolji đak, da ste bili najbolji student i tako dalje, jel'i? I onda je rekao: sad, veli, sad mi je lakše. A ja njemu: a veli, zašto dižete molbu? Rekao: evo, nećete me vi u mojem rodnom mjestu, hoće me Zagreb, pedagoška akademija, kad nećete da vama kvarim vašu omladinu, ja ću odgajati buduće učitelje. I u Zagreb. I u Zagreb. I tako je pošlo i tako sam postao asistent. Uz podršku Veže, uz podršku profesora Težaka, uz podršku profesora Fučijaša i tako dalje. Svaka čast. A da ne kažem kako je bilo za vrijeme studija, to su pak duge priče, to bi predugo trajalo. Spomenuli ste da ste bili uvijek naklonjeni crkvi. Vaše radovi, imali ste sad nedavno posvećenje vitraja u crkvi Svetog Leopolda Bogdana Mandića, 50 kvadratnih metara vitraja, to je impozantna umjetnost koju ste napravili, koju ste, ajmo reći, ostavili iza sebe. Da, osim slikarca, pedagoškog rada, izgleda da je Bog namijenio za mene i posebno poslanje, a to je sakralna umjetnost. Naime, dok sam čekao nakon vojske da me se prime za mladog nastavnika negdje, ovo što sam vam ispričao, u Novom Virju se gradila nova crkva, posvećena svetom Josipu Radniku, a u to vrijeme 71. kasnije sam saznao da su iste godine građene crkve u Belišću, u Novom Virju, u Karlovcu, posvećene
Svetom Josipu Radniku, jer tadašnje vlasti nisu dozvolile gradnju crkava, jedino ako budu posvećene radu i Josipu Radniku, to prihvaćaju jer je 1. maj praznik rada. Ja sam se oženio u crkvi Svetog Josipa Radnika u Klinča selima, ne znam kad je građena. Evo. Pitajte, sigurno negdje oko 70-71. I tada kad sam čekao, gradila se crkva Josipu Radniku, moj župnik je rekao, Marijane, evo, imaš veliki zid, napravi oltarnu sliku. To bila prva freska 1971. godine, 11 metara puta 4 metra. 11 metara dužine puta 4. Vizija, moja vizija Svetog Josipa koji bdije nad radom podravskog seljaka nad Podravinom i blagoslivlja rad podravskog seljaka. To mi je prva freska. I od onda neprestano me Bog slao na nove zadatke, tako da sam do sada od 71. do danas napravio oko 50 oltarnih slika velikoga formata, to je sve veličine 5 do 10 metara i više, i negdje oko 350 vitraja. Tako da sam naprosto vezan u sakralno slikarstvo od svojih početaka, dakle od 71. do sada. Ovo ste radili u Voltinom, znači u crkvi Svetog Leopolda Bogdana Magnića. Kako ste našli inspiraciju za sve ove vitraje i ovako velike dimenzije? Da. Najprije sam u toj crkvi napravio, to su isto dosta veliki prozori. 2006. do 2008. 9 prozora veličine 70 puta 8 metara. Na temu pjesma Stvorova Svetog Franje. A onda je došla na red ova velika staklena stijena koju je trebalo oslikati, napraviti vitraj, površine 50 kvadrata. To je za mene najveći prozor do sada, a mislim da je to i najveći vitraj u Hrvatskoj uopće, ne znam, možda i više, što se tiče veličine. A da ne kažem što se tiče zahtjevnosti same tematike. Radi se, razmišljao sam što na tako veliki vitraj postaviti, pa uz molitvu i uz otvorenu Bibliju došlo do ideje da se napravi povijest spasenja. Da se izvade motivi iz svih knjiga biblijskih, od Mojsijevog petoknjižja preko Evanđelja do Ivanove knjige Otkrivenja. I odabrao sam one motive koji su najbitniji za cijelu povijest spasenja. Od stvaranja do Adama i Eve, preko utjelovljenja Boga u djetetu Isusu, raspeće, uskrsnuće, i na suprotnoj strani od stvaranja imamo nestanak zemlje i kozmosa, pucanje kozmosa i rađanje novog neba i nove zemlje. Nove crkve, dakle prema Otkrivenju, gdje se na vrhu samom pojavljuje Bogorodica koja svojom nogom satire glavu zmiji, koja je simbol đavla, ona ista zmija koja je Evu nagovorila da se prvi ljudi, da griješe, prvi ljudi da prionu uz zlo, a ne uz dobro. Da. Spominjali ste svoje rodno Virje. Evo, odušili ste se svom rodnom zavičaju tako što imaju vašu stalnu postavu, muzej sa vašim imenom. Vašim Nije prezim. Muzej, nego galerija Marijan Jakubin. Da. Eto, nakon dugi niz godina odlučio sam 2013. godine pokloniti mojem novom Virju 80-ak dijela likovnog stvaralaštva i svu moju literaturu, pedagošku literaturu, kritike i tako dalje. Ako oni žele da otvore u svojim prostorima stalni postav galerije. I to je uz pomoć općine i škole, to su napravili.
i napravili smo lijepi postav, stalni postav, koji je bio sada i prezentiran prigodom mojeg 50 godina umjetničkog rada u Muzeju grada Đurđevca uz potporu Ministarstva kulture i kako se to zove, kultura i medija. U tom stalnom postavu se nalaze djela od početaka od mojih od djela sačuvana ili radovi sačuvani od osnovne škole preko srednje škole, fakulteta pa sve do zadnjeg slikarstva 2013. godine jer je tada galerija otvorena. I tu galeriju je blagoslovio i otvorio biskup Mrzljak i biskup Jezerinac u 2013. godine. Eto, i ona živi zajedno sa mojim novim virjem. Interesantno je možda samo i ovo reći. Kao što mnogi naši krajevi imaju vinske ceste, možda niste znali, Podravina ima galerijske ceste. Jer je cijela Podravina zapravo na neki način svako mjesto koljevka likovne umjetnosti. Hlebinska škola poznata i sve oko Hlebina. Molvarski krug, Gola, Virje, Đurđevac. Tako da svako mjesto i najmanje mjesto ima galeriju. I Koprivničko-križevačka županija je izdala jedan vrlo interesantan turistički vodič galerijske ceste Koprivničko-križevačke županije. Među njima je jasno i moja crkva u Novom Virju sa Svetim Josipom i galerija i tako dalje. Evo, to je možda interesantno. Evo, još za kraj, za 50 godina budućih neki plan koji imate, što imate novog, što ćete raditi u planu? Za budućih 50 godina? Rada. Evo, 50 je prošlo, sad narednih 50. Pitao me je monsignor Sente iz Karlovca, koji planira da bi se tamo još nešto napravilo u smislu vitraja, jer sam napravio prošle godine 12 vitraja na zvoniku nacionalnog svetišta Svetog Josipa, 12 vitraja poluabstraktnih, simboličkih na temu Svetog Josipa, pa me pitao jel još mislim dugo živjeti, da on ima još plan sa mnom, a ja sam mu rekao pitajte gore, to samo Bog zna, kad će reći napravio si sve i uzeti me k sebi. Međutim, izgleda da neće biti baš to tako brzo, jer ja se još dosta dobro osjećam, bez obzira na godine. Upravo nakon sad ovog vitraja radimo vitraj za, već sam napravio, 9 vitraja za Orahovicu u Slavoniji. I nekih 30 vitraja za župu Voćin, Čeralije u župi Voćin, jedna nova crkva. U Čeralijama su došli prognanici iz Janjeva, odnosno iz Kosova, naši Hrvati i oni hoće da se ta crkva uredi. To je za sad. A sad na ovoj izložbi koja je upriličena uz blagoslov ovog vitraja na Ljubljanici Voltino, su mi prišli dvojica zapravo i hoće da se rade vitraje. Sad vidjet ćemo jer ćemo uspjeti. Dobro. Evo super, ja vam želim puno rada još i da ostavite još puno toga da ostane iza vas jer stvarno vrijedna djela radite. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme i došli kod nas u emisiju. Da, hvala vama. Evo, neka bude to moje svjedočenje, nek dopre do srca oni koji će slušati, gledati i neka ih obogati i duhovno, a s Božjom pomoću i njegovom milošću neka ih i prosvjetli Duh Božji. Evo, hvala vam. Da. Evo, hvala vama, dragi gledatelji. Nadam se da ste imali puno toga lijepog za vidjeti u našoj emisiji. Ostanite uz program televizije i vidimo se sljedeći puta.